kolegice i kolege zastupnici. U ime kluba HSS-a želim progovoriti o problemu koji je evo ovih dana vrlo aktualan u medijima, a na zahtjev brojnih udruga koje se bave skrbi o bolesnicima, prije svega onima koji boluju od dijabetesa u Hrvatskoj. Mi iz HSS-a smo protiv najavljene povećanje cijene, odnosno plaćanje cijene inzulina i drugih pripravaka od strane pacijenata, od strane osoba koje se liječe od dijabetesa, jer evo znamo da je HZZO prije tjedan dana pokrenuo postupak određivanja cijena i iz svega što je u medijima objavljeno i ono što su nam dostavili udruge, ispada da će inzulin i pripravci potrebni dijabetičarima poskupiti za pacijente, a pojeftiniti za HZZO. To je nama neprihvatljivo i to je korak unazad u liječenju ove bolesti. Podsjetio bih vas da su još u veljači ove godine Hrvatski savez dijabetičkih udruga upozorio na neprihvatljiv pristup Vlade, odnosno Ministarstva zdravstva i HZZO-a u odnosu prema pacijentima koji boluju u Hrvatskoj od dijabetesa. Tada su oni rekli da je u Hrvatskoj šećerna bolest dijagnosticirana kod preko 284.000 naših sugrađana, da je potencijalno još oboljelih oko 450.000, da je to jedan od 11 odraslih boli od šećerne bolesti i da jedan od dvije osobe zna da ima šećernu bolest, da 90% oboljenih ima dijabetes tipa 2 i da oni svi potencijalno imaju i problem s komplikacijom njihovog zdravstvenog stanja, sa srčanim problemima, kardiovaskularnim, zatajenjem bubrega, sljepoćom, amputacijom udova i da je tu najvažnije edukacija i prevencija. Mi, nažalost, u Hrvatskoj nemamo dovoljno obiteljskih liječnika i tu je jedan veliki problem što ljudi ne mogu doći do svog liječnika da ga on savjetuje kad osjeti određene tegobe da bi mogao biti dijabetes i da krene sa pretragama i liječenjem. A plus toga, evo sad HZZO, odnosno najavljene promjene cijena lijekova, idu u pravcu za tim da onemogući dostupnost istih. Jer već sad su oni za bolesnike skupi. Onaj najosnovniji lijek, negdje jedna kutija košta oko 100 kuna. Ovim predloženim izmjenama bi cijena rasla pojedinih tipova lijekova sa 153 na 350 kuna, a nekih i na 453 kune. I to ne na teret HZZO-a, nego opet preko leđa pacijenata. A želimo da pacijent bude u središtu, da se budu sve mjere okrenute prema njemu i da imamo jeftiniji zdravstveni sustav. Na ovaj nećemo imati jeftiniji zdravstveni sustav, možda će HZZO nešto jeftinije proći u odnosu prema farmaceutskim tvrtkama, ali ko će proći lošije? Pacijente. I ne samo to, proći će lošije i ukupno društvo i naš zdravstveni sustav i mirovinski i zdravstveni fond, jer će biti potrebno više sredstava za liječenje ovih bolesti koje se javljaju kao posljedica dijabetesa. Najjeftinije je kad se ulaže edukaciju i prevenciju, kad se pacijentima omogući na vrijeme da imaju dijagnozu i da imaju dostupan lijek. A vidite što je upozorila Hrvatska udruga dijabetičarskih udruga, da je već ono bilo neprihvatljivo da im se smanjuje broj trakica, da im se odlučuje da moraju ići na nekakve jeftinije trakice, da im se odlučuje da moraju ići na nekakve jeftinije inzuline, iako su najbolji oni inzulini koji sam pacijent sa svojim liječnikom odabere i koji godinama koristi i regulira svoj status. Ima dobru pretpostavku da ima kvalitetan život i da mu se ne dogode komplikacije zdravstvenog stanja. Jednostavno, na ovaj način ih se tjera korak unazad, da idu na neke starije lijekove koji će biti za njih jeftiniji, da to mogu financijski platiti i onda u ime evo udruge koja skrbi o oboljeloj djeci mogu samo reći, molimo, preispitajte način donošenja i posljedice ove odluke, a inzulini su u slučaju dijabetičara isto kao i pravo na zrak i vodu, jer bez njih ne mogu živjeti.
pa nemojte im za Božić donijeti poskupljenje inzulina, nego im dajte pravu odluku da se mogu kvalitetno liječiti. I evo, preporučujem ministru da ode onda k tom okulisti da vidi da to nije dobro, ili nek nabavi slušni aparat da čuje udruge kad govore da to nije dobro zbog pacijenata, zbog zdravlja i zbog sustava zdravstvenog. Hvala lijepo. Hvala i vama, gospodin.